Razdjelbom župe Podvučjak nastala je župa Potočani sredinom 19. stoljeća. Davne 1855. godine uspostavljena je lokalna kapelanija sa sjedištem u Potočanima, a 1858. godine je proglašena župom. Nova je župa tada obuhvaćala i današnje župe Svilaj i Pećnik, te dijelove župa Odžak i Brusnica. 1. rujna 1945. godine u selu Jošava, župa Potočani, općina Odžak, Stipo i Kata Vilić dobiše sina Juru. Osnovnu školu polazio je u Jošavi i u Odžaku, a Franjevačku klasičnu gimnaziju završio je u Visokom. U Franjevački novicijat stupa 14. srpnja 1964. godine pod redovničkim imenom Fra Grga. Studirao je na Franjevačkoj teologiji u Sarajevu i Katoličkom bogoslovskom fakultetu u Zagrebu. Zaređen je 29. lipnja 1971. godine. Služio je kao kapelan ili župnik u Livnu, Zenici, Kotorvarošu, Plehanu, Potočanima, Sivši i Dubici. Bio je i definitor provincijske uprave od 1976. do 1979. godine. Kakav je Fra Grga bio kao mladić? Fra Grga je moj stariji brat, od mene stariji 12 godina. Neki detalja iz njegovog djetinjstva se ja ne sjećam, ali po priči on je završio osnovnu školu sa odličnim rezultatom, bio je najbolji u generacijama i poslije toga je trebao da ide u medicinsku školu u Osijek, međutim, zbog nesaglasnosti sa ondašnjim vlastima, on je iz revolta upisao Sjemenište i krenuo je u fratarsku gimnaziju u Visokom. Već kao dječak on je izgradio svoj autoritet obzirom da je bio dobar đak, obzirom da je imao dobru komunikaciju sa ljudima, već su ga prepoznali kao čovjeka koji će biti najvjerojatnije odličan fratar. Imao je taj svoj neki ponos, nije nikada dopustio da se preko tih granica pređe. Ako je on bio u pravu, teško je dozvolio da drugi rade kako njima odgovara. To se pokazalo kroz cijeli njegov život, česti sukobi sa raznim nivoima crkvene i ove društvene vlasti i to je njega jako opterećivalo. Međutim, sa običnim ljudima je našao jedan sklad, bio je u stanju uvijek da se spusti na tu razinu i da s ljudima razgovara o svemu i svačemu, o običnom životu, o poslovima, o poljoprivredi i sve je on to promatrao kao neku normalu ljudskog življenja. Ova vremena su bila jako burna, Grga je živio u tom vremenu velikih promjena, tako da je bilo teško to sve uskladiti. Kao dječak se pokazao izuzetnim talentom u školi i izuzetnim odnosom s ljudima. Već tada je on imao mogućnosti da čita neke knjige po bibliotekama gdje drugi nisu mogli doći. Družio se sa ljudima od nauke, od znanja, uglavnom vezano za ove društvene aktivnosti. I meni se čini da je on kao takav bio predodređen za svećenika, posebno Franjevca, jer je imao tu dimenziju širine. Materijalno njega mnogo u životu nije zanimalo, iako je kao dječak dolazeći na ferije ovdje u Potočane, mnogo radio i fizički, radio je kod moga oca da pomogne ocu vezano za poljoprivredne radove, vezano i za građevinske poslove koje je otac izvodio, a i dok se nalazio tu kod župnika i tamo je radio u voćnjaku, oko kuće i tako dalje. Dakle, on je bio takav čovjek, veliki radnik, nevjerovatne energije za rad, za stvaranje,
Međutim, njegov rad se uglavnom odnosio na te društvene sfere. Ipak, on je bio čovjek od knjige i tako je i završio. Po čemu vam je ostao u najljepšem sjećanju? Pa, malo je to subjektivno. Mi smo braća i tu su emocije malo drugačije. Ja njega promatram kao brata, starijeg normalno. Međutim, ja i on smo imali dosta nekih sličnosti vezano za odnose s ljudima, vezano za procjenu društvene situacije. I on je u tome bio poseban. Poseban je bio u tome što je imao dobro predznanje i što je uporno i stalno pratio zbivanja oko sebe. Ljudi u svom životu prođu kroz neke faze kada oko sebe vide mnogo šire, prepoznaju sve detalje, onda s vremenom to slabi, na kraju ne poznaju ni neku bližu rodbinu. Međutim, on nije imao tu problema, imao je široko društvo, široko poznanstvo, imao je mnogo znanja i stalno se kroz život informirao. On je bio čovjek koji je jako mnogo čitao dnevnu, tjednu i ostalu štampu. Bio je čovjek koji je pratio ta zbivanja oko sebe i temeljito analizirao. Imao je tu dobru komunikaciju s ljudima, pa je to vječito u večernjim satima sa prijateljima, u dugim raspravama analizirao. Tako da mnogi kažu, u nekim situacijama je bio ono kao prorok. Ja ipak smatram da nije bio kao prorok, ali je bio čovjek dobro informiran. Iz toga svega proizilazi i procjena situacije u cjelokupnom našem društvu, procjena situacije u samom ovom našem posavskom kraju i procjena situacije gledajući na razvoj naših obitelji na ovim područjima koja idu, ono kako kaže naš narod, trbuhom za kruhom, idu za boljitkom, postižu neke maksimume u svojoj struci, u svom znanju po pitanju materijalnog. Međutim, ta duhovna strana je ovdje kod nas jako, jako slaba i to je problem ovih krajeva. Kad nema knjige, kad nema duše, nema ni ljudi i to se nama otprilike i događa. Ona veza sa korijenima puca i to je njega jako mnogo pogađalo. On se izuzetno borio da na ovom podvučijaku vrati život, da ovdje bude jedan sklad. Pokušavao je ljudima stalno objašnjavati, međutim, neki su to shvatili, učinili su nešto, većina zbog ove situacije i ove globalizacije nije mogla da se vrati korijenima, otišli su po bijelom svijetu i ono što je on meni govorio, valjda će dat Bog jednom da kod nas bude malo bolje, pa da iz Njemačke i Švicarske ljudi dođu živjeti ovdje, a da tamo dođe malo lošija situacija jer je previše tamo dobro. I onda su naši ljudi krenuli za tim dobrom i to je njega jako mnogo pogađalo. Sve što je činio, činio je zato da se svi vratimo ovdje. Kroz rat je radio upravo na svemu tome, na povratku. U mnogo čemu je uspio, ali rezultat nije neki ekskluzivan. Međutim, udjela u svemu tome uvijek imao. Djelovao je na te obitelji, na te ljude. Podvučijak je za njega neka svetinja i on se tom podvučijaku kroz svoja djela posvetio maksimum. Neumorno je pozivao na povratak u Bosansku Posavinu, mjesto koje je volio iznad svih. Držao se mišljenja da bez obzira gdje se nalazili, ljudi rođeni na ovom prostoru moraju znati tko su, što su i odakle potiču. Mnoge je i nagovorio da se vrate ovamo, čak i na prostoru Republike Srpske. Zahvaljujući njemu, došli su i ostali ovdje. Kakav je po vama fra Grga bio suradnik? Fra Grga je bio korektan suradnik s time što je on uvijek imao svoje mišljenje o svakoj temi i želio je da suradnja bude korektna. Dakle, prvenstveno da
dogovor bude korektan, a onda i projekat koji se ostvaruje da bude također korektan. To sam osjetio kad sam s njim surađivao na izdanju knjige Povijest, dakle, Bosanske Posavine, koju je on napisao u zadnje vrijeme, i posebno povijest stradanja puka u Odžačkom kraju, jer Fragrga je to radio prije rata, radio je to veoma uporno i bio je inspiriran, dakle, da pokupi sve moguće podatke i da ih na neki način može dokumentarno pokazati kroz matične knjige ovih naših župa podučijačkog kraja. Dakle, Grga je neovisno radio, a onda sam i ja u vrijeme rata također radio na popisu poginuli iz župe Svilaj. I onda poslije rata smo objedinili, dakle, svoje te istraživačke pothvate, i onda smo usuglasili neke nejasnoće koje su postojale, recimo, kod raznih ljudi, bilo je nedostataka u zapisu u matičnim knjigama, pa smo to na jedan način rješavali, tako da mogu kazati da je on uvijek imao jasan cilj, znao je šta hoće u svim tim našim zajedničkim pothvatima, i imao je jasnu ideju, i teško je odustajao od te ideje. Kada je on nešto sebi zamislio, onda je to moralo biti tako. Međutim, često je se susrećao sa raznim poteškoćama. Kada smo željeli da imamo ne samo popis pojedinaca koji su na razne načine stradali, nego željeli smo da i fotografijom barem obilježimo njihove grobove, njihova grobna mjesta. Onda je Fragrga bio uporan toliko da su ekipe odale po grobljima i to slikavale. Međutim, kad smo došli konkretno u studiji da obradimo te podatke, onda smo vidjeli da je to skoro nemoguće, da je to skoro nemoguća misija. I Grga je sve do zadnjeg trenutka držao se te ideje, a onda smo tu ideju prilagodili, tako da nismo mogli staviti sve fotografije poginuli, odnosno njihove spomenike, nego smo to stavili na kraju knjige, jer je bilo nemoguće neke fotografije prepoznati na grobovima, neke su već bile izbrisane, po nekima je već pala mahovina, tako da nismo mogli prepoznati te spomenike. Dakle, on je veoma bio uporan i često nije odustajao od svoje ideje dokle god je bilo najmanje mogućnosti i šanse da se ta ideja ostvari. Koja tematika je Fragrgu najviše privlačila tijekom školovanja? Pa tijekom školovanja Fragrga je pokazivao darovitost i interes za povijest, zatim za grčku i rimsku kulturu, pokazivao interes za filozofiju i za teologiju. A kad smo se vratili posle Daytona, on se posvetio tome da ljudima pokaže i da na neki način bude im potpora u povratku, da ne prodajemo svoju zemlju, da se moramo vratiti, da možemo sve promijeniti u svom osobnom životu, ali ne možemo promijeniti mjesto rođenja. I on je stalno govorio da nas je Bog posijao na ovom području i on je želio da mi živimo na tom području, dakle da ne napuštamo to područje, nego da ga oplemenimo i da ga izgradimo na jedan novi i još ljepši način. Koju ste vrstu suradnje imali sa Fragrgom? Pa naša suradnja je bila osobna, ali bila je i pastoralna, to znači Fragrga je
Kad god sam ga zamolio, on je bio spreman, recimo, uzeti propovijed, zatim spreman je bio moliti na grobovima, na groblju. Dakle, svaku vrstu propovijedi, odnosno svaku vrstu pastoralnog rada, on je itekako cijenio. U zadnje vrijeme volio je voditi sprovode i na sprovodima je znao biti veoma originalan i ukazati na dobre karakteristike, recimo, pokojnika. Što bi nama sada pokojnik u trenutku kad ga mi ukapamo, odnosno od njega se rastajemo, šta bi on nama poručio, nama živima? To je njega jako zanimalo i bio je veoma originalan u svojim razmišljanjima i svojim homilijama, tako da su ga ljudi rado slušali. Druga vrsta suradnje jest, evo, ja sam bio jedan od suradnika na svim tim njegovim knjigama, pomagao sam koliko sam mogao, obrađivao te tekstove. Zatim, dok je izlazio Posavski glasnik, onda smo mi preko 20 svjedočanstava ljudi koji su proživjeli strahote ovdje na područjaka, smo objavljivali u Posavskom glasniku, što je neprocjenjivo za povijest i za budućnost, jer mnogi ljudi su već izumrli koji su to proživjeli i koji su nešto znali o tome reći. Dakle, Grga je sa kasetofonom išao, obilazio te ljude, snimao, a evo, ja sam mu pomagao u tom smislu što sam to skidao sa njegovog, dakle, kasetofona, obrađivao, dotjerivao, slagao po blokovima, dakle po tematski slagao, da bi se to moglo objaviti, i imaju ta svjedočanstva i dan danas, dakle, i u Posavskom glasniku, ali većina tih ima i u njegovoj knjizi Stradanje Hrvata Bosanske Posavine u Drugom svjetskom ratu. Po čemu se fra Grga Vilić izdvaja od ostalih svećenika na našem području? Fra Grga Vilić se razlikuje od drugih svećenika ne samo po tome što je bio intelektualac i što je 4 knjige objavio, bio prvi glavni urednik franjevačkog časopisa Jukić 71. godine u Sarajevu, nego i po tome što je bio ljubitelj siromaha, ljubitelj Bosanske Posavine i po još dvije stvari koje se obično prešućuju i ne spominju čak ni nakon njegove smrti. Prvo, da je on bio službenik i veleposlanstva Republike Bosne i Hercegovine u Zagrebu na početku rata 92. godine, i drugo, što je on od 94. godine do 97. bio utemeljitelj i ravnatelj Doma invalida Bosanske Posavine u Đakovačkoj Breznici. Na kojem je principu Dom invalida funkcionirao? Dom invalida Bosanske Posavine funkcionira na principu skrbi za uglavnom ranjenike iz Bosanske Posavine, ali isto tako i civile. I oni su se oporavljali kroz stručnu pomoć, znači i liječnika i psihologa, i to najviše kroz radnu terapiju, jer je fra Grga smatrao da je rad najbolja terapija za one koji su pretrpjeli traumu. Ko je sve od civila bio u domu? To su bili neki ranjenici iz Bosanske Posavine, ali i iz drugih područja Srednje Bosne, na primjer, a bilo je i pojedinačnih i stranaca. Znači, ne samo što je bilo tu Hrvata, zatim i Bošnjaka, nego je bilo i po jedan Mađar, Irac, Britanac, Nijemac i tako dalje. Kako je došlo do ideje za stvaranje udruge fra Grge Vilić? Nakon što je fra Grga preminuo prije 4 godine, nekoliko njegovih prijatelja se okupilo i odlučilo da ne padne u zaborav fra Grgino djelo i njegova ljubav prema zavičaju. I na taj način je okupljena jedna jezgra ljudi koji su se odlučili produžiti njegovu ideju i djelo. Recite nam nešto o projektima udruge. Udruga fra Grga Vilić bavi se prvenstveno kulturnim projektima, a organizira predstavljanja knjiga, izložbe i tako dalje. Ali osim toga, pokrenula je nešto što, koliko je nama poznato, ne postoji u Bosni i Hercegovini. To je, smatram, jedan od najvažnijih projekata udruge koji se zove Usmena povijest Bosanske Posavine. Radi se o
intervju sa 80-ak pitanja koja postavljamo starijim osobama iz Bosanske Posavine. Od Pjevalovca na općini Derventa do Zovika u općini Brčko pa do Sivše u općini Usora. I na taj način mi istražujemo kako su ljudi prije živjeli i osobno njihov životni put, uključujući i traume. Koliko je brojeva biltena do sada objavljeno i koja mu je primarna zadaća? Prvenstvena zadaća biltena je da prati djelovanje udruge Fra Grga Vilić i da pruži isto tako jedan odraz onoga što je radio Fra Grga Vilić. Znači i sjećanje na Fra Grgu Vilića, prikupljamo materijale i za zbornik o Fra Grgi Viliću. Sada pripremamo 10. broj biltena, što znači da izlazimo redovito. Pokrenuli smo prvi broj prije 2 godine, evo sad 3. godina izlažemo. Kakav je Fra Grga bio kao župnik? Bio pravi. Bio pravi, znaš kako. On je toliko imao vremena za svakoga stati pričat i upitat se normalno, kao da nije svećenik, tako lijepo. Uvijek vesel, uvijek nasmijan kad god ide. On odma Jesi Kovačevićka i s njim imaš, uvijek imaš šta pričat. Tako je. Ja znam Ivan i sa Ivanom bio jako dobro. Tako lijepo. Poznavajući Grgu, ja sam malo i stariji od njega. To je čovjek bio svjetski čovjek, totalno. On je se družio, bio je jednostavan, vrlo jednostavan i bio je čovjek sa malo zadovoljan. Uvijek je htio stati, razgovarati, družiti se sa običnim ljudima, što je za mene najaktualnije i najveća odlika jednog čovjeka. Jedno drugo, u ovoj našoj sredini teško je bilo naći takvog čovjeka, društvenoga i aktivnoga, između ostalog. Između ostalog može se reći da je napisao i knjigu koju do sada u ovoj našoj župi nije nikom. Ja i ostaću povijest. Ostaće zauvijek kao pozitivna ličnost. I nama je svima bio drag. Ne samo on, nego inače njegova obitelj. Oni kao je obitelji vrijedne i poštene koja je živla od truda i rada. A kao svećenik bio je zbiljan i jednostavan. Nije nikad bio dosadan, čak ni kad mi su govori, bio je simpatičan. Volio je više o starini pričat. Volio je više, jes bio malo, volio starini. Dobro, to je starija mala generacija koja je zapamtila i one krize i tako dalje. Završio školu kad je rijetko ko završavao, jer nije bilo baš jednostavno iz takve obitelji. Obične jedne obitelji koja je živla od poljoprivrede, završio, on je završio, radio je i kod nas i u drugim mjestima. I koliko sam ja mogao da saznam i čujem, imam prijatelje iz tih župa, isto tako govore da je bio jako ljubazan, društven, obožavao jednostavan, išao je sa ljudima. Gdje on bio? U Usor? Bio je u Usor i ja u Sivši. Bio je i on i Anto Zrakija. I ti prijatelji moji pričali su mi kako je bio on jednostavan i dobar kao svećenik. Je, mi smo tam znali, brat, kad bude šljive, kad prispio ovako sad u ovo vrijeme. Mi smo išli, brat, šljive, bilo nas po 300. I mi kad dojimo, on je toliko vesel. Toliko mu drago što smo došli. Mi smo isto bili stariji. Nije svoj život čuvao za sebe, nego ga je nesebično darivao drugima. Živio je uistinu siromašno, shvaćajući i prakticirajući zavjet siromaštva kao najveću slobodu, ne robovati ni tuđoj ni svojoj koristi.
Iz te fra Grgine duboke slobode rodila se njegova velika ljubav prema siromašnima, bolesnima i ranjenima. Bio je slobodan od svake ideologije, osobito od nacionalizma. Prijateljevao je ne samo s katolicima, nego i sa imamima i pravoslavnim vladikama.